Instagram profili. U ovoj edukaciji ćemo zapravo raditi na izgradnji Instagram profila kao jedne od stvarno i dalje jako moćne društvene mreže i proći ćeš ono što je bitno da tvoj profil raste, da pravilno kreiraš sadržaj za Instagram profil, da naučiš taktike kojima potičeš neku interakciju sa svojom publikom, samim time i da ti Instagram profil izgleda živo, engage i tako dalje. I iako Instagram, naravno, možemo reći neke negativne strane njemu, da stvarno ti uzme puno vremena i da tamo ima jako puno sadržaja koji, ajmo reći, možemo nazvati nekim shit sadržajem, no unatoč tome treba naći načina kako da je, uvijek mislim da svako poduzeće može naći načina da iskoristi Instagram na neki način, jer je to kao neka mala aplikacija za plasiranje kontenta i vizualnog kontenta prvenstveno. Recimo, mi koristimo Instagram tako da stavljamo najčešće stavljamo klipiće iz plaćenih edukacija, pa to je super način da ljudi mogu provjeriti mali besplatni dio naših edukacija i vidjeti kako im se čine i onda ako ih to zainteresira, onda mogu doći na Digitalni superheroj i kupiti za jednu mjesečnu članarinu, dobe pristup apsolutno svim edukacijama, pa je to kao super kanal. Također isto se koristi za neke behind the scenes stvari, kroz storije, sad i reelse. Znači, Instagram stvarno ima jako puno načina koji se može primijeniti, pa čak i za neke, ajmo reći, neinstagramske biznise, tipa računovodstvo i tako dalje. Znači, ono što opet kao u svakoj edukaciji digitalnog marketinga ti stalno govorim, a to je da uvijek razmišljaš da je iza tih svih taktika čovjek i kako bi tebi bilo da dobiješ tu taktiku, kako bi se ti osjećala da nabasaš na takav profil, vidiš takav objave i tako dalje. Znači, uvijek paziti na to da ne radiš samo nešto što si činila cool ili ne vidjela se da neko drugi radi, nego da li to ima smisla za tvoju publiku, da li će njima to biti korisno, da li je to njima vrijedno da te prate, da šeraju, da sudjeluju u raznim ovim interaktivnim stvarima na tvojim storijima i tako dalje i tako dalje. Znači, bitno je uvijek gledati kako staviti se u kožu svoje publike i kako će oni doživjeti to što ti radiš. No, u ovoj edukaciji ćeš naučiti te konkretne stvari kako to, uz naravno sučelje i sve ostalo, ali te neke ključne taktike i cake kako postići da ti Instagram profil služi tvojem digitalnom marketingu i pomaže općenito u postizanju poslovnih ciljeva. Kao što sam rekao, za jednu mjesečnu članarinu čime platiš da biš pristup ovoj edukaciji svim edukacijama, olakšali smo ti tu odluku i zato mi je bilo full bitno da ne moraš previše sada dvojiti, znam da ima jako puno edukacija svugdje, ali možeš upisati, provjeriti, vidjeti kako ti se čini, unutar 14 dana može tražiti bez ikakvih pitanja povrat novca, tako da mislim da ti nemaš apsolutno nikakav rizik da isprobaš. No, ako imaš kakvih pitanja, možeš postaviti ispod ovog blog posta, imaš formu, možeš postaviti pitanja ako nešto možda nemamo, ili ti se čini da nemamo, postavi na pitanje, nikad nam nije problem direktno pomoći ako imaš neki goreći problem. Svi naši aktivni članovi uvijek mogu sloniti na nas da dobe direktnu podršku i zapravo je cilj da uz same edukacije koje stalno updateamo, stalno tražimo, gledamo šta ljudi rade vani, šta je novo izašlo, da stalno bude apsolutno najsvježije edukacije, content na digitalnom superheroju i s time automatski time i pružamo najveću vrijednost da budeš naš član i da stvaramo tu zajednicu digitalnih superheroja. Tako da, mislim to. Hvala ti, progledaj sve što imamo na ovoj stranici i to je to. Vidimo se u digitalnom superheroju. Uživaj, bok.